Moje ime je Maja Gergoriš iz CESI-a, Centra za edukaciju, savjetovanje i istraživanje. I danas smo se zapravo okupile kako bi predstavili naš priručnik, kako bi u principu pomogle političarkama koje žele voditi online i offline kampanju. Smatramo da je to užasno bitno, zato što je Ustavni sud 24.9. ukinuo sankcije za rodne kvote koje bi se trebale primjenjivati na ovim izborima. I u principu smatramo da ovo je jedan od načina koje možemo pomoći političarkama da uspješno provode svoju kampanju i da onda ako su na dnu liste mogu dobiti i taj preferirani glas kojim će biti od iznimne koristi. Stamo su radile vrsne stručnjakinje za online komunikaciju, a priručnik je dostupan na internetskoj stranici CESI-a, znači www.cesi.hr. Moje ime je Ana Keglović-Horvat. Komunikacijska sam stručnjakinja i u ovom priručniku sam napisala dio koji se odnosi na online komunikaciju, te sam odabrala i pripremila jedan veliki broj primjera iz recentne kampanje u kojima možemo vidjeti nekakve dobre i loše strane komuniciranja na internetu i društvenim mrežama. Budući da će ovo biti vrlo kratka kampanja, imamo svega nekakvih 3 tjedna vremena za pripremu kampanje i sadržaja, bilo bi potrebno da već u ovom tjednu političarke pripreme svoje sadržaje koji će biti sadržajno, ali i vizualno bogati. Prvenstveno tu mislim na foto sadržaj, video sadržaj, ali i razne infografike. U ovom tjednu možemo dakle pripremati sadržaj, a onda u iduća 2 do 3 tjedna, već koliko će im vremena preostati do objave svoje kandidature, mogu te sadržaje vrlo intenzivno objavljivati na društvenim mrežama. U Hrvatskoj je najviše ljudi prijavljeno, odnosno koristi Facebook kao primarnu društvenu mrežu, međutim ne bi trebalo zanemariti ni YouTube, ali i Twitter ukoliko se osjećaju komforno koristiti takvu društvenu mrežu. Na društvene mreže, rekli smo, nastale su radi komunikacije, zbližavanja ljudi, tako da bi se na njima trebalo predstaviti u onom svjetlu koje je vaše pravo lice, da budete što više autentični i da što bolje prikazujete svoje stavove. Ukoliko ćete pokušavati nešto izvesti što nije vaše pravo lice, ljudi će vas vrlo brzo prepoznati i mislim da će tu biti online kampanja gotova ili pri kraju. Zato treba raditi sadržaj koji su vam bliski, govoriti o temama koje su vam bliske i uvijek upotrijebiti jednu dozu osobnosti, ne pretjerivati u tome, zaštititi osobne podatke, prava djece i slično, ali gledajte da vas ljudi upoznaju u svjetlu kakvi vi doista jeste. Konačno, trebalo bi paziti i na komunikaciju, osobito ako se dođe do faze kada nailazimo na društvenim mrežama na govor mržnje, ne reagirati sa srcem, nego pokušati smiriti situaciju, koncentrirano odgovoriti i više se bazirati da vašu poruku čuju svi oni koji prate tu, ajmo tako reći, kriznu situaciju, nego ona osoba koja vam doista pokušava ili naštetiti ili ima nekakav neprikladan stav u iznošenju argumenata.